Pulski vodovod obilježio je svjetski dan voda otvaranjem izvora Nimfe i široj javnosti. Posjetili su ga vrtići i škole, ali i poneki znatiželjnici. Više u prilogu. Izvor vode Karolina ili Nimfej, kako se zvao doba Rimljana, otvorio je jutros u 8 sati svoja vrata svim građanima, a neki tvrde kako nisu ni znali za njegovo postojanje. Prva škola koja je posjetila ovaj izvor bila je osnovna škola Centar. Jako mi je drago da smo obilježili na taj način svjetski dan voda koji je utemeljitelj bio Ujedinjene nacije iz godine 1993. I mi smo danas od 8 do 14 sati omogućili svim našim građanima, školama, djeci da dođu da se upoznaju sa izvorom Nimfej, sa izvorom biti života u ovom gradu. Od prapovijesti pa do današnjih dana, zahvaljujući tom vodi, mi smo htjeli da obilježimo prvo današnji dan na taj način. A kroz povijest izvora učenika je povao zaposlenik Aurelio Bujić iz vodovoda. Učenici su pozorno slušali te nisu skrivali svoju znatiželju postavljanjem raznih pitanja u vezi samoga izvora, te pronalaska čovječe ribice. Pojasnio im je i kako voda u izvoru nije pitka, ali ju Herkulanea koristi za zalijevanje okolnih parkova i čišćenje ulica. Uglavnom ih upoznajemo sa važnošću vode, osobito čiste, pročišćene vode. Upoznajemo ih sa ovim mjestom koji je izuzetno važan za povijesti, danas malo manje, izuzetno važan za grad Pula. I to je priča koja je u stvari koja daje osobiti značaj ovom izvoru. Govorimo o izvoru radi kojih je Pula dobila svoje ime, govorimo o izvoru radi kojih postoji arena, govorimo o izvoru radi kojih postoje brodogradilište. Dakle, tri nekakve stvari po kojima je Pula prepoznatljiva, sasvim sigurno ne bi bili tu da nije bilo ovog izvora. Uvjerljivo najčešće pitanje je koliko je dubok ovaj izvor, odnosno rupa koju vide u izvoru. Tako da im ja često govorim da ne znam jer nikad zaista nismo vršili mjerenja, a i dubina ovoga varira odnosno u ovisnosti od vodostaja izvora. Tako da, ali tu je neke 2,5 metra. Za čovječu ribicu isto jedno od neizostavnih pitanja. Dakle, tamo neki prije 12-13 godina bio su ronioci iz Prirodoslovnog matematičkog fakulteta iz Zagreba koji su ovdje uočili čovječu ribicu. Nakon toga smo 2-3 navrata zaista i s ovakvim grupama uspjeli uočiti, vidjeti ona mimikrička i onako u tom mulju, tako da se vrlo, vrlo teško može vidjeti, ali činjenica je da smo vidjeli i potvrdili nalaz ronioca. Nimfej je posjetila i dogradonačelnica Pule Ivona Močinić. Na današnji dan pozvali smo učenike osnovnih škola da dođu vidjeti izvor Nimfej koji je vrlo važan za naš grad još od antičkog doba koji služi za vodoopskrbu našeg grada. Svjetski dan voda obilježava se već 30. godinu za redom. Svake godine održava se pod nekim određenim sloganom. Ove godine je slogan Budi promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Dakle, svjedoci smo velikih klimatskih promjena, globalnih promjena koje onda dovode i do nedostatka vode. Tako da mislim da svi mi možemo učiniti mali, ali veliki doprinos, odnosno iskorak u očuvanju vode kao glavnog velikog prirodnog resursa na način da vodimo brigu o načinu korištenja vode. Ljudima je danas normalno da kada otvore špinu da im teče voda, međutim, nažalost, polovice čovječanstva nema prilike niti dovoljno vode za piće tokom dana, tako da je jednostavno i namjera, cilj tih otvorenih vrata, upravo upoznavanje ljudi da razumijemo više blagodati koje imamo na našem području gdje živimo i da znamo to i za budućnost da valoriziramo to što imamo i sačuvamo najvažnije te izvore. Cilj je da se tradicija otvorenih vrata izvora Nimfej nastavi sljedeće godine.